na vrlo sažetom i preciznom izlaganju iz kojeg sam i sam naučio neke stvari, a još mi se potvrdile neke slutnje o velikim sličnostima između tog vremena i današnjeg vremena. Prije svega geostrateških igara interesa nekih stranih faktora koji tim svojim računicama i geostrateškim trgovinama vrlo često idu na uštrb interesa i prava na slobodu i ravnopravnost malih, malobrojnih naroda, bolje rečeno. Zahvalio bi se Bošku Rajiću i cijeloj ekipi Udruge Hercegovac iz Dračeva na ovom pozivu. Bili su dosta uporni, nekako smo uglavili to i stvarno sam sretan i ponosan što sam tu večeras, jer iz svega ovoga što sam vidio jako cijenim rad tih mladih ljudi. Ono što mi je posebno drago je ta činjenica decentralizacije priče. Ja kao Mostarac ne mislim da se sve oko Hrvata u Hercegovini treba događati u Mostaru i ne samo da ne mislim da se treba događati u Mostaru, nego ne mora se to događati ni u Čapljini ni u drugim općinskim središtima. Njihov rad je pokazatelj što je doista autentično civilno društvo, kako trebaju djelovati udruge i da jedno Dračevo može postati žarište jedne priče i okupljanja ljudi na očuvanju važne baštine za koju možda nije bilo dovoljno sluha i razumijevanja u nekim institucijama u gradovima kao što je Mostar, kojim se trebali baviti tim stvarima, i zato sam vam posebno zahvalan i ponosan što sam večeras ovdje. Dvije, pa da tako kažem, modaliteta stoje odnosa prema životu, prema svijetu, prema slobodu, koji su i dan danas u igri što se tiče Hrvata u Bosni i Hercegovini. Jedan je onaj kojeg određuje Ahnama, a drugi kojeg određuje Hercegovački ustanak. Sve je to naša prošlost i naša baština. Taj dokument i taj događaj naravno treba i promatrati i vrednovati u vremenu i kontekstu u kojem se događaju, ali problematično postaje kada se nešto što je bilo način preživljavanja u jednom kontekstu kao što je Ahnama nameće kao model odnosa i poželjnog ponašanja Hrvata i dan danas, na što ću se vratiti. Nakon što je Turska, dakle, strana sila iz Azije, potpuno drugog jezika, druge kulture, na nasilan način srušila Bosansko kraljevstvo, odrubila glavu zadnjem bosanskom kralju, pobila većinu stanovništva, ostatak protjerala i nasilno prevela na islam, porušila sve samostalne crkve. Mi ovdje, unatoč stoljećima i stoljećima prisustva kršćanstva prije tog vremena, nemamo srednjovjekovnih crkava iz toga razloga. Dakle, nakon što strani osvajač nemilosrednih dolazi u tom trenutku, sve ruši i pobija, počinjava, 28.5.1463. na polju Milodraž pred sultana Mehmeda II. El Fatiha, po kojem je vrlo zanimljivo bila nazvana jedna postrojba tzv. Armije Bosne i Hercegovine. Pa ih možemo pitati što je njihova baština, je li taj El Fatih koji je uništio Bosansko kraljevstvo i odrubio glavu zadnje bosanskom kralju, ili je njihova baština taj bosanski kralj odrubljene glave od ovoga osvajača čijim ljiljanima mašu. No to je sada sasvim drugo pitanje. Dakle, pred tog strašnog osvajača, nakon što je taj napravio taj krvavi posao, izlazi fratar Anđeo Zvizdović i traži milost za svoju preživjelu subraću i preživjeli narod. Dakle, čisto onaj biološki opstanak. I tada nastaje taj dokument kojima neki danas mašu kao pretečnu povelju o ljudskim pravima, što je karikaturalno, koji se naziva Ahnama, povelja, kojom vladar, nakon što je osvojio, popalio zemlju, uništio Lidiju, ponavlja, pobio, protjerao većinu naroda, porušio crkve i samostane, iskazuje milost preostalim Franjevcima i narodu i garantira im život. Međutim, kao što piše na kraju Ahname, dakle, sve to garantira, citiram, dok služe meni i mojoj zapovijesti budu u pokoru. Dakle, služiti onome ko vam je uništio zemlju, pobio narod, vladare i porušio crkve. To je Ahnama. Sad, kažem, u tom trenutku fratra Zvizdovića se može razumjeti. Rekao bi čak da je bio mudar taj njegov potez, čisto kao način biološkog preživljavanja naroda. Postaje vrlo problematično to kada se ta Ahnama nudi kao model suživota i dan danas, što se nama radi očito i iznimno bezobrazno. Kao što znate, jedno bošnjačko-tursko društvo
već godinama obilježava dane Ahname, gdje su nažalost išli neki Franjevci koje ja nazivam Tajđama bez ikakve rezerve, dakle ne bosanskim ujacima, jer ujaci su većina fratara koji su bili u svoj narod, ovo su Tajđe koji su bili uvijek uz vladara, često na uštrb naroda, bio to sultan, bio to Karađorđević i Tito i Izetbegović i danas američka ambasada i Komšić sve jedan. Dakle, ta nama neki fratri odlaze iza turske zastave su tamo nastupali, recimo gospodin Martin Raguž je ove godine dobitnik te povelje Ahname koji je prihvatio poslao izaslanika, dakle to vam je nekakav halal certifikat za poželjne Hrvate i poželjno postupanje Hrvata koji su spremni pristati na tu ulogu zimija, dakle drugorazrednih građana u zemlji s islamskom većinom. Dakle, gdje će biti ta tolerirana manjina, ali koja ne smije puno dizati glavu, koja se mora pokoravati. To je jedan model razmišljanja, gledanja na same sebe, ponavljam, na slobodu koji se nama, nažalost, 2015. godine danas nudi. O tome svjedoči i rekao bih, skandalozna izjava Rejsa Kavazovića na međureligijskom susretu s papom Franjom prije par tjedana u Sarajevu, gdje on mimo ovih službenih najavljenih govora ponovno vadi tu Ahnamu kao model uređenja muslimana i katolika, što je najskandaloznija izjava koju sam ja zadnjih godina uopće čuo, pogotovo u tom prigodom međureligijskom dijaloga. Ako je to način dijaloga, onda mislim da ga a priori treba odbiti, jer to nije međureligijski dijalog o ravnopravnosti, nego o počinjavanju i toleriranju. Dakle, to je jedan način, namaški. 1463. kada je pala Bosna i nešto kasnije, 1481. kada je okupirana i Hercegovina, humska zemlja, vidjeli smo recimo i vapaje papi i zapadnim vladarima od strane zadnjeg bosanskog kralja koji su ostali neuslišani. I tada su velike zapadne sile kao i danas imale neke svoje računice gdje nisu vidjeli problem u tome da jedan strani zavojevač s istoka prodere u srce Europe, da ta populacija pod njima stenje i strada, nego su imali neke svoje računice koje su im se dugoročno i njima onda ubijale u glavu. Dakle, i papa tadašnjija i vladari su ostali gluhi na te vapaje, kao što su mnogo čemu gluhi, neosjetljivi i neosjetljivi danas. Kada čitamo neke stvari, recimo imali smo prije par godina jedan vrhunski znanstveni skup Hum i Hercegovina kroz povijest u Mostaru, nakon kojeg je objavljen dvotomni zbornik, kojeg mislim da bi svaki Hercegovac kojeg zanima povijest trebao imati u kući. Jedan od izlaganja i tekstova koji mi se najviše dojmio je jedan koji se bavi nekim dokumentima iz kancelarije Hercega Stjepana Kosače. Između ostalog i afera sa jednom njegovom ljubavnicom iz Firenze. Naime, o čemu se radilo? Neki Hercegovi poslanici su bili u Sijeni gdje su išli prodati nekako srebro i usput su vidjeli u jednom, hajde današnjim rječnikom rečeno, hotelu jednu mladu plemkinju iz Firenze koja je bila pobjegla sa mladićem. Kad se novac potrošio, on ju je ostavio, a ta gazdarica hotela je onda podvodila bogatim gostima. I oni su zaključili da ne bi bilo loše otkupiti tu ljepoticu i odvesti je u Hercegovinu, na dvor Hercega Stjepana, da ne bi bilo loša za Hercegovog sina Vladislava, koji je očito bio malo sramešan. I ajde, oni sad nju dovode, međutim, stari Herceg je bacio oko na nju. Mislim, o tome se serije i filmovi moraju snimati, ovo su sve povijesne dokumentirane činjenice. I stari Herceg, kao poznati ženskar, je bacio oko na nju, pa je uzeo sebi za ljubavnicu. Na to se njegova žena Jelena i sin Vladislav uvrijede, pa odu u Dubrovniku. Dubrovčan u to vrijeme traži izliku za rat protiv Hercega, jer neke namete na svol stavio. Počne rat koji se uključi Ugarska, Vatikan, puno nekakvih interesa, Darmar, to traje godinama, na kraju se to riješi sporazumom. Oni se vrate, Hercegu, žena Jelena i sin, ali on zadrži ovu kurtizanu i dalje. Što želim reći, jedna od njegovih žena je bila i bavarska princeza. Hoću reći da su ljudi, elita s ovog našeg područja u to vrijeme komunicirali normalno sa zapadnim svijetom i bili na razini zapadnog svijeta. U većini stvari. E sad, tragedija povijesna ovog prostora je što u to vrijeme, govorimo dakle o sredini 15. stoljeća, kad u Europi počinje, prije svega na području Italije, a kasnije se širi Europom, ono što se naziva renesansa.
jedan dotad neviđeni preporod i napredak i znanosti, i kulture, i umjetnosti, kasnije tehnike, tehnologije, poslije će doći do prve industrijske revolucije, do izuma kao što je parni stroj, pazite, do parobroda. Ljudi grade parobrod i prvi put ne ovise o vjetrovima, hirovima prirode, nego ubacuješ čumur u parobrod i ploviš. Ljudi su konstruirali željeznicu, ljudi su izumili fotografiju. Charles Baudelaire, imamo već modernu umjetnost u Parizu, pazite, Baudelaire piše Cvjetove zla. Cijelo to vrijeme, ovo što vam govorim, ovdje je učmala turska vlast. Do 1878. Dakle, uzmite gdje smo bili, taj kad se uzme kancelarija Hercega Stjepana je bila na razini Europe, a u čemu smo mi držani 400 godina, u toj okamini koja je kakva je bila u 15. stoljeću, takva je bila i u 19. U trenutku kad dolaze Austro-Ugarska, vi ovdje nemate kilometra pravih puteva, još uvijek su karivani kozije staze, nemate nikog sustava školstva, zdravstva, ništa. Doista tamni vilajet u svakom pogledu. Ovo valja imati na umu da bi se shvatilo koliko stvari tih geostrateških okolnosti unazađen odnosno na Europu i zašto taj zaostatak u svakom pogledu imamo i dan danas. Sad, čuli smo iz Raguževog izlaganja koji je doista ekspert za te stvari, kako je došlo do cijele situacije. Kako to da se 1875. očito su bile važne međunarodne okolnosti i da se to već carstvo da je toliko strunilo u sebi, zvali su ga bolesni iz Bosfora, mogli smo ih se osloboditi 200 godina prije, da je postojala minimalna želja inicijativa od zapadnih sila. No, očito je njima odgovaralo držati takvu slabu Tursku još 200 godina koju svakom trenutku mogu rasporediti ili podijeliti kako hoće, bez obzira kako je bilo onima koji su bili po tom vlašću. Dakle, dio je svakako u tome što se pružila jedna prilika međunarodnih okolnosti, no ono što je najvažnije da je tada bilo odlučnosti, da je bilo slobodarskog duha tih ljudi koji su rekli dosta neće. Evo, bio to povod tih odlačenja radova tamo, da kažu mi ovdje podlačimo crtu, neće. Gdje je danas ta naša crta? Evo, koliko smo mi bili spremni, vidjeli smo zadnjih godina, drugi su bili zabirali vlast i predstavnike Hrvatima, stenjalo se, bunilo se na neki način svi koji su imali mogućnost izvan ovih političkih struktura HDZ-ova i ostalo djelovati, raditi, govorili smo, gurali smo, dizali smo neke medijske ustave.